vjerovatno najbolji. Mi činimo sve da motiviramo ljude, iako je medijske pažnje za europske izbore premalo. Neke druge zemlje članice svoje državne medije stavljaju funkciju informiranja građana da izađu na izbore. Neke druge članice Europske unije se trude da građani budu dovoljno informirani o izborima, o važnosti izbora. Nažalost, kod nas to nije tako. Dakle, građani su u značajnoj mjeri uskraćeni za potrebne informacije o održavanju izbora i u značajnoj mjeri uskraćeni informacije za važnost sudjelovanja na ovoj izbori. Mi kao lista imamo još dodatan problem, a to je probijanje kroz šumu najrazličitijih poruka koje se šalju od strane drugih političkih aktera u zemlji i njihovih botova na društvenim mrežama, a to je šuma netolerancije, šuma mržnje i šuma koja zapravo ide za tim da zastraši birača ili da obesmisli političku utakmicu. To nas brine i zato želim iskoristiti ovu priliku da kažem biračima, svim biračima, da se ne boje, da slobodno biraju i da daju podršku onima koji govore hrvatski, ali ne govore jezikom mržnje. Na koga mislite konkretno? Mislim da sam bio veoma jasan, ima ih nekoliko. Do jučer ih je bilo i više. Tko je predstavljeno? Posljedice toga mi osjećamo i među svojim biračima i osjećamo i sami. Nitko ne bi trebao biti izložen iskustvu da mu se ime izgovara kao psovka. Nitko ne bi smio biti izložen iskustvu. Nijedna etnička, nijedna vjerska, nijedna manjinska grupa po bilo kojem obilježju, da je se pripadnost izgovara kao psovka.